emisiji Kronike Središnje Hrvatske pogledajte. Kutinsko vijeće prihvatilo izmjene i dopune proračuna. Pri kraju gradnje Bjelovarskog stadiona. Održana sjednica Gradskog vijeća Svete Nedelje. Općina Velika Ludina od ove godine ponovno će dan općine obilježavati krajem rujna, točnije 29. rujna, kada se obilježava blagdan Svetog Mihaela Arkanđela, zaštitnika župe Ludina. Podsjetimo, vijeće Velike Ludine je prije 10 godina, dakle 2012. izmijenilo statut općine te odlučilo da se dan općine obilježava 1. rujna. U znak podrške lokalnim voćarima i njihove manifestacije Jabuka Crvenika, kojom počinje berba jabuka na velikoludinskom području. Unatoč tome, većina stanovnika općine svoje vrijeme kao njen dan smatralo miholje, pa je velikoludinsko vijeće ponovno izmijenilo statut općine, te kao njen dan propisala miholje, to jest 29. rujan. Povjerenstvo za odabir projekata Ministarstva kulture i medija do sada je prihvatilo 6 od 13 projekata koje su grad Sisak i ustanove kojima je grad osnivač prijavili za financiranje obnove kulturne baštine iz Fonda solidarnosti. Gradonačelnica Kristina Ikić-Baniček je potpisala ugovore ukupne vrijednosti 66,5 milijuna kuna kojima će se financirati izrada projektne dokumentacije i provedba mjera zaštite za zgradu gradske vijećnice u iznosu od 23,9 milijuna kuna, zgradu u ulici Kralja Tomislava 40 u iznosu od 7,5 milijuna kuna, zgradu Kristalne kocke Vedrine za 9,3 milijuna kuna, zgradu Gradske munjare na Mihanovićevoj obali 10 u iznosu 9,4 milijuna kuna, Holandsku kuću 7 milijuna, te zgradu buduće knjižnice na Trgu Ljudevita Pozavskog 9,3 milijuna kuna. Grad Sisak očekuje odluke i za 7 preostalih projekata, među kojima su kazalište 21 iz grada u Gajevoj. Među prijavljenim gradskim projektima obnove iz Fonda solidarnosti, za koje Ministarstvo kulture i medija još nije donijelo odluke, su zgrada u Frankopanskoj 11, upravna zgrada Gradskog muzeja Sisak, kuća Štrigel i utvrda Stari grad. Ministarstvo je odbilo prijavljenu obnovu Malog Kaptola, jer je namjena tog objekta, tvrde, mješovita, a ne isključivo javna. Novljansko vijeće održalo je 9. sjednicu ovog saziva. Na dnevnom redu bilo je 18 točaka, među kojima su bile i druge izmjene i dopune ovogodišnjeg proračuna. Izmjene proračuna pojasnila je gradska pročelnica za financije Marica Vitković. Ovim izmjenama iskazano je povećanje proračuna za gotovo 4%, odnosno 3,96%, 4 milijuna 327 tisuća kuna, pa ukupan plan proračuna po svim proračunskim klasifikacijama iznosi 113 milijuna 485 tisuća 663 kune. Pročelnica Vitković istaknula je kako su rebalansom povećani prihodi od poreza te od rudne rente. S obzirom da je rudna renta dobra, znači najviše se to odražava zbog povećanja cijene nafte i plina na tržištu. Tim automatski i mi primamo znači 40% od ubranog dijela i smatramo da ćemo do kraja godine, ako se ovim tempom proračun bude punio na ime rudne rente, ići s povećanjem za barem još 2 milijuna kuna. Pročelnica Vitković dodala je kako su rebalansom povećani i prihodi od pomoći i to za gotovo 2 milijuna kuna. Za sanaciju deponije komunalnog otpada 1 milijun i 246 tisuća kuna, za dnevni centar za starije 70 tisuća kuna i sredstva su planirana kako na prihodovnoj tako i na rashodovnoj strani za proračunskog korisnika javno vatrogasnog postrojbu sa 882 tisuće kuna i sredstava pomoći. Što se tiče rashodovne strane izmijenjenog proračuna, u njega je uvršteno nekoliko novih stavki, a dio njih odnosi se na otkup zemljišta. Veće rasprave o rebalansu proračuna nije bilo. Naime, njega je prokomentirao tek vijećnik Josip Kovačević. Samo bih htio naglasiti da je sami taj druge izmjene i dopune proračuna i dalje su razvojne, znači gdje vidimo i povećanje prihoda, ali vidimo da sami ti rashodi i dalje znači, prate razvoje, odnosno projekte grada, tako da same izmjene i dopune znači idu u pozitivnom smjeru. Drugi rebalans ovogodišnjeg proračuna novljanski vijećnici prihvatili su uz 10 glasova za i 2 glasa protiv.
Tradicionalna već deveta utrka solarnih automobila u Sisku SOELA 2022. ove će godine biti održana 11. lipnja, na sam dan Sisačko-moslavačke županije. Utrka je najavljena na konferenciji za novinare u privremenim prostorijama Regionalnog centra kompetentnosti. 2013. godine na SOELI je sudjelovalo 5 vozila, ove godine na SOELI sudjeluje 21 vozilo i 17 škola, odnosno jedan fakultet, i ove godine SOELA ima međunarodni karakter jer su nam sudjelovanje potvrdili naši prijatelji iz Posušja, isto tako čekamo potvrdu iz Slovenije, iz Krškog. Tehnička škola Sisak je najbolja tehnička škola u Hrvatskoj, to često govorimo, a organizacija utrke i izložbe je jedan od pokazatelja kako se radi i na koji način učenici tehničke škole Sisak stječu svoja znanja. Teorijska znanja primjenjuju u praksi već u tehničkoj školi Sisak prilikom izrade vozila, izrade robota i izrade videoigara. Za regionalni centar kompetentnosti još jedan projekt tehničke škole Sisak, nabavljeno je i čak 90% opreme za elektroniku i računalstvo, naglasio je župan. Dakle, ovdje imamo priliku vidjeti i autoklav, dakle, koji je dovoljan za cijelu karoseriju automobila, isto tako i možemo reći tvornica automobila u malom s robotskom rukom, zatim video studio, foto studio, CNC stroj u vrijednosti od 6,5 milijuna kuna. I isto tako sa zadovoljstvom mogu najaviti da smo proveli nabavu za konstruktivnu obnovu vojarne u Lađarskoj ulici i da očekujem početak radova ovo ljeto, napokon na uspostavi regionalnog centra kompetentnosti. Uz devetu utrku solarnih automobila 10. lipnja održana će biti i šesta izložba električnih automobila. Kao što znate, izložba će se održati na Korzu u drugoj ulici. Mogu najaviti, recimo, ove godine će biti nam gost Tesla klub iz Zagreba sa svojih 10 Tesli i tako dalje. Osim toga, vidit ćete još puno električnih vozila koji se sad proizvode serijski. Naime, mi kad smo počeli 2013. sa ovim projektom SOELA, onda recimo u Hrvatskoj niste mogli kupiti ni jedan električni automobil jer ih nije bilo uopće. A danas, 9 godina nakon toga, možete kupiti šta god hoćete, ima automobila kakvi god hoćete. A za par godina ćemo pričati da će biti svi električni automobili, a ne samo benzinski i dizel koji će biti sve manje i manje. Entuzijazma učenika tehničke škole za sudjelovanje u utrci ne nedostaje. Samom početkom školske godine već smo krenuli u proizvodnju, odnosno modifikaciju starih automobila, inovaciju, odnosno ustvaranje novih ideja u automobilu, šta unaprijediti, kako da bolje izgleda, kako da bolje vozi, kako da bude sigurniji. Znači, sa nama radi pa grupa od 5-6 profesora koji su aktivno s nama. Sve kako bi ove godine ostvarili željeni rezultat, a to je, kažu, da drugoplasirane u utrci ostave daleko iza sebe. Sisačko-moslavačka županija trenutno stipendira 116 studenata i 113 učenika srednjih škola. Za ovu akademsku, odnosno školsku godinu, stipendije je dobilo 30 novih studenata i 25 učenika srednjih škola. Studentske stipendije su po 5000 kuna, a učeničke stipendije su po 4000 kuna. U ovoj sumi sredstava od 2,1 milijun kuna je isto tako jednokratna naknada studentima od 5000 kuna. Upravo tom jednokratnom naknadom želimo potaknuti studente da redovno upisuju fakultet na potresom pogođenom području, dakle studente koji imaju prebivalište na području Sisačko-moslavačke županije i studente koji upišu redovno fakultet na potresom pogođenom području. Radi se o učiteljskom fakultetu, metalurškom fakultetu, za njih smo izdvojili jednokratnu naknadu od 5000 kuna. Sisačko-moslavačka županija nastavlja ulagati u obrazovanje i stavljati naglasak na važnost nastavka ulaganja u znanje, vještine i sposobnosti i osnovnoškolaca i srednjoškolaca. I Sisačko-moslavačka županija će i u narednom razdoblju ulagati u osnovnoškolsko obrazovanje, srednjoškolsko obrazovanje, a isto tako u okviru naših mogućnosti pomažemo i visoko obrazovanje. Prije svega tu mislim i na građevinski fakultet koji uskoro dolazi u Sisak, ali isto tako i na srednjoškolske programe, a to su tehničar za razvoj videoigara i u srednjoj školi Novska, a isto tako i u tehničkoj školi Sisak i završetkom projekta Regionalni centar kompetentnosti tehničke škole Sisak, i učenici će imati još veće mogućnosti, još veću priliku da budu konkurentni i na tržištu rada, ali konkurentni prilikom upisa na fakultete.
Jedna od stipendistica je i Paulina Novak, studentica prve godine Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Pa vjerujem da ne samo meni, nego mojim kolegama će baš značiti ta stipendija, jer naše obrazovanje snosi troškove sa sobom i pomoći će u podmirivanju tih troškova i pomoći i nama i našim roditeljima vrlo puno. I nakon studija, eventualno vraćanje u županiju? Pa vjerujem da ćemo na neki način definitivno svi moći pomoći u izgradnji bolje Sisačko-moslavačke županije jednog dana. Među dobitnicima srednjoškolske stipendije je i Ivan Srnec iz Lijeve Luke s područja Martinske Vesi. Pohađa tehničku školu u Sisku, smjer tehničar za elektroniku. Još ne znam točno na šta će biti potrošena, ali zahvalan sam što sam dobio stipendiju, te će pomoći i meni i mojim roditeljima. Nakon uručenih ugovora o stipendijama uslijedilo je druženje sa županom, gdje su mladi mogli s njim porazgovarati o njima važnim temama. Grad Sisak priprema se za izravno korištenje geotermalne energije za grijanje javnih zgrada i time smanjenje troškova grijanja, smanjenje potrošnje fosilnih goriva i smanjenje emisije CO2. Značajni rast cijena energenata dodatni je motiv za ulaganje u iskorištavanje geotermalne energije. Gradonačelnica Kristina Ikić-Baniček tako je potpisala 1,93 milijuna kuna vrijedan ugovor o financiranju projekta Tehnička dokumentacija za direktno iskorištavanje geotermalne energije na području grada Siska u sklopu natječaja iz programa Energija i klimatske promjene u okviru financijskog mehanizma Europskog gospodarskog prostora za razdoblje 2014-2021. Program provodi Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, a bespovratna sredstva Europske unije iznose 1,6 milijuna kuna. Kutinsko vijeće održalo je još jednu sjednicu. Osim izvješća o prošlogodišnjem radu pojedinih gradskih ustanova i zajednica, na dnevnom redu sjednice našao se i drugi rebalans ovogodišnjeg proračuna. Kako je rečeno, do rebalansa je prije svega došlo zbog enormnog povećanja cijene energenata. Nama je porasla recimo energija za 3 puta, plin za 2,5 puta, troškovi prevoza učenika u osnovnim školama za 1 milijun kuna. Drugi razlog za rebalans bio je da se u proračun trebalo uvrstiti projekte koji su prijavljeni na razne natječaje kako bi se za njih ostvarila sufinanciranja. Ide se na solarnu energiju, sufinancira se jednim dijelom iz EU-a, jasno iz gradskog proračuna. Drugi dio je taj što idemo u projekt geotermalne energije. To se financira iz inozemnih vladi, znači iz EU projekta. I jedan od trećih projekata je taj da se sufinancira divlja deponija u romskom naselju. To isto također ide i pomoći. Pored toga se povećavaju sredstva za našu sortirnicu i tako neke sitne izmjene. Kako bi se osigurao balans prihoda i rashoda, trebalo je smanjiti rashode gdje je god to bilo moguće. Žao mi što je grad Kutina sada doveden u tu situaciju koju je, no međutim to je ipak viša sila na koju mi nismo mogli utjecati. Drugim rebalansom proračun Kutine povećan je za 24 milijuna kuna, te sada iznosi 266 milijuna kuna. Za vijećnike iz redova vladajućih nije bilo upitno podržavanje predloženog rebalansa. Klub vijećnika Hrvatske demokratske zajednice će podržati ovakav rebalans jer želimo osigurati sredstva za dječji vrtić, za osnovne škole i za javne ustanove, sve koje su u vlasništvu grada Kutine. Za razliku od vladajućih vijećnika, oporbeni su ustvrdili kako ne mogu podržati predloženi rebalans iz nekoliko razloga. Zato što su rezovi najavljeni, ali rezovi koji se ne odnose na sve podjednako. Znači, različiti su kriteriji. Na nekim stvarima ne možemo shvatiti zbog čega se reže na smanjenju gospodarstva, poticaja za poljoprivrednike, zbog čega se miču neke investicije u školama, zbog čega se smanjuje povećani zdravstveni standard. Rebalans nije uopće dobar. Da bi dobili smanjenje troškova, udara se po stanovnicima. Znači, smanjit će se za poljoprivredu subvencije će se smanjiti za 136 tisuća kuna. Smanjit će se naknada građanima i kućanstvima iz proračuna. Socijalna skrb se smanjuje. Održavanje cesta se smanjuje. Smanjuje se nekim udrugama, se smanjuju sredstva do 80%. Znači, selektivno se bira
umjesto da se svuda gdje se može štedi da bismo preživjeli ovu godinu. Drugi rebalans vijećnici su na kraju prihvatili s 12 glasova za i 4 glasa protiv. Inače, sjednica je imala živahan aktualni sat na kojemu gotovo da nije bilo vijećnika koji nije htio postaviti neko pitanje. Recimo kako se gradonačelnik na njenom početku zahvalio svim vijećnicima za trud koji su uložili u normalno funkcioniranje vijeća dok je on bio u istražnom zatvoru. U potresu koji je krajem 2020. godine zadesio Sisačko-moslavačku županiju stradao je i dio objekata neuropsihijatrijske bolnice dr. Ivan Barbot Popovača. Kako bi se stradali objekti obnovili, a riječ je djelomice o iznimno starim zgradama, projekt obnove je prijavljen na Fond solidarnosti. Budući da je situacija u zdravstvu, znamo i sami, dosta zahtjevna financijski, onda svi oni radovi, svi mogući troškovi koje možemo riješiti na način da to uzmemo ili iz europskih fondova, iz fonda solidarnosti kao što je to ovdje slučaj, su nama jako važni jer time s jedne strane uređujemo bolnicu, poboljšavamo kvalitetu i liječenja i smještaja naših pacijenata, a s druge strane financijski iz onih naših limita nam ostaje onda više novaca da možemo one neophodne i tekuće poslove za bolnicu rješavati. S obzirom da su radovi obnove nakon potresa na dijelu objekata završeni, a na nekim su još uvijek u tijeku, Popovačku bolnicu obišao je Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak sa suradnicima. 6 objekata neuropsihijatrijske bolnice dr. Ivan Barbot Popovača je oštećen u potresu. Završeni su radovi na jednom objektu, u tijeku su radovi na dva objekta, a svih 6 objekata bit će završeno do kraja 7. mjeseca. Ukupna vrijednost radova je oko 1,9 milijuna kuna. U obilasku Popovačke bolnice županu se pridružio i gradonačelnik Popovače Josip Mišković. Zahvaljujem se županiji i ministarstvu i jasno ljudima iz bolnice Popovače koji su na vrijeme odradili svu dokumentaciju, pripremili sve ono što je bilo potrebno da bi se sanacija u što kraćem roku obavila i da bi što manje trpili pacijenti. Prema onome što se čulo za obilaska bolnice, radovi napreduju zadovoljavajuće, što je potvrdio i jedan od izvođača radova. Terminski plan, upravna zgrada je završena, mislim, nekih 9 dana ranije. Ova zgrada u kojoj smo bili prije, mislim, bit će sljedeći tjedan završena isto nekih 7 dana ranije. Znači, nekih 2 tjedna smo za sad ispred terminskog plana. Specifični su po samim tim, znači zahtjevan je stari objekt, onda imamo pacijente koji moraju biti tu po odjelima, jel, i prilagodba opće da bi se radovi mogli izvesti. Ovom prigodom župan Celjak i ravnateljica Kovač istaknuli su zadovoljstvo što je ministarstvo prihvatilo njihov prijedlog da se u buduće bolnici za jednog forenzičkog bolesnika prizna 200, a ne kao do sada 150 kuna. Što znači da će bolnica na godišnjoj razini oprihodovati oko 1 milijun kuna više. Uz to je objavljeno kako će se u bolnici Popovača kroz neko vrijeme ustrojiti i dječja psihijatrijska bolnica, za čim u Hrvatskoj postoji velika potreba. U Kutini je uspješno završena investicija novog mosta preko Kutinice vrijednog 5 milijuna i 800 tisuća kuna. Nešto više od 5 mjeseci od početka radova na njegovoj izgradnji, most je svečano i otvoren. Rezanjem vrpce zajednički su ga otvorili Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak, gradonačelnik Kutine Zlatko Babić i arhitektica koja je projektirala most Ines Mravunac Sužnjević. Možemo biti zadovoljni, smo praktički dobili jedan objekt koji je dosta urban i koji je poboljšao samu prometnu infrastrukturu užeg centra grada Kutine. Veliko mi je zadovoljstvo što imam prigodu nazočiti svečanom otvaranju i puštanju u promet mosta preko potoka Kutinice, koji je značajan infrastrukturni projekt za grad Kutinu. Značajan je za promet u ovom dijelu grada jer povezuje istočni dio centra grada sa ostatkom gradske infrastrukture, ali isto tako se izvrsno uklapa u postojeću prometnu infrastrukturu. Na otvorenju mosta ponovljeno je kako je njegova važnost ta što će prometno povezati glavni gradski trg s istočnim dijelom grada te na taj način to područje učiniti dostupnijim građanima. Arhitektica Mravuna Sužnjević istaknula je kako je drago što je njena ideja uspješno realizirana. Meni je jako drago da je od jedne skice, od jedne misli, zamisli došlo do realizacije i mogu reći da je taj cijeli proces bio izuzetno zanimljiv pa čak i izazovan.
A sami most je nastao kroz više različitih inspiracija koje su potekle iz Moslavačke flore, iz nekih dijelova Moslavačke flore. Također iz ideje da je zapravo ujedno prostor mosta i mali trg koji se onda otvara. Zato je zapravo ovi stupovi su koji su i ograda, postavljeni ovako lepezasto. Mravunac Sužnjević zaključila je kako je novi most preko Kutinice ujedno i svjetlosna skulptura koja se savršeno uklapa u cijeli prostor. Dobre vijesti stigle su u grad Grubišno Polje. Naime, Središnji državni ured za demografiju i mlade odobrio je gradu 247 tisuća i 500 kuna za sufinanciranje rada dječjeg vrtića Tratinčica. Smanjenjem dijela sredstava iz proračuna grada Grubišnog Polja omogućit će se tako dodatna ulaganja u djelatnosti vrtića te redovan rad sa ciljem poticanja mladih obitelji na ostanak u lokalnoj zajednici, posebice mladih obitelji iz ruralnih sredina kojih je na području grada puno. Bliži se kraju gradnja novog bjelovarskog nogometnog stadiona. Projekt je, kako poručuju iz grada Bjelovara, u završnoj fazi, a već idućeg tjedna počet će postavljanje travnjaka. Ovdje vidite da smo mi u biti praktički u završnim radovima. Stolice, ja mislim da će isto uskoro doći, jel tako? Tako da taj dio u biti radova najmanje zahtjeva. Postavljanje keramike je počelo. Praktički mi možemo realno kroz idućih nekoliko tjedana biti gotovi s ovim glavnim dijelom stadiona. On se može otvoriti teoretski, dakle, u lipnju ili u srpnju, međutim, mislim da to nije mudro. Mislim da trebamo napraviti pravu stvar. Prvenstvo je onako završilo, tako da nema potrebe da se stadion u ovom trenutku otvara. Plan je tako stadion i službeno otvoriti krajem kolovoza. Prva utakmica, nogometni klub već dogovara, to nema što potvrđeno, ali oni dogovaraju prvu utakmicu za otvaranje stadiona. Poslije toga stadion će biti spreman i za susrete katoličke mladeži, tamo negdje iza 15.9. i za to se pripremamo. Što još reći, nema nekakvih velikih probijanja, što je najbitnije, financijske konstrukcije. Dakle, milijun i pol otprilike će možda biti dodatni radovi, ali ti dodatni radovi su prvenstveno izazvani boljom travom, boljim nekim drugim dodatnim uvjetima, boljim kupaonicama. Odlučili smo se ipak odriješiti, rekao bih, malo ovoga financijsku priču. Jedan dio će biti zbog poskupljenja, međutim u konačnici to je tu negdje kako smo mi otprilike i planirali. Zahvalio bih se gradonačelniku na suportu koji daje cjelokupnom sportu u gradu Bjelovaru, a posebno u zadnjem trenutku i nogometu. Nakon 17 godina, čini mi se, ako se ne varam, vraćamo se u drugu ligu. Za otvaranje najizglednije za sada protivnik mlada reprezentacija koju vodi naš sugrađanin Ognjen Vukojević, ali još nije to potvrđeno jer ne znamo točne datume završetka radova, točni datum otvaranja i kak će se poklopiti njihove obaveze i reprezentativne i osobne, tako da još uvijek to stoji u zraku, ali za sad je to najizglednije. To bi dali malo i simboliku jer on iz našeg grada, možda i najuspješniji nogometaš u povijesti naš, tako da bi to bilo, ja mislim, jedna lijepa priredba. U konačnici, gradnja i opremanje novog bjelovarskog stadiona koštaće 20 milijuna kuna, a grad će nastaviti i s daljnjim investicijama vezanima uz osnivanje nogometnog kampa. Nakon dvije godine pauze, tradicionalna kulturna manifestacija Lovrakovi dani kulture ponovno se vraća u Veliki Grđevac. Program ovogodišnjih 35. Lovrakovi dana kulture je i više nego bogat, pa će se tako primjerice tijekom 5 dana trajanja manifestacije održati nekoliko kazališnih predstava i izložbi, a dodijelit će se i tradicionalna nagrada Mato Lovrak za najbolji dječji roman. Treba reći i kako će se posljednjeg dana manifestacije, odnosno 4. lipnja, u centru Mato Lovrak održati sajam kreativnosti. Otvoren je postupak javne nabave male vrijednosti radova za projekt izgradnja i uređenje poučne staze i pratećeg sadržaja, poručuju iz općine Berek. Riječ je o projektu u sklopu kojeg će se nedaleko Podgarića urediti poučna staza, postaviti edukacijske i informativne ploče te vidikovac. A kako poručuju iz općine Berek, ovaj projekt će imati pozitivan utjecaj i na lokalno stanovništvo koje će kroz nove sadržaje na stazi graditi odgovorniju svijest o važnosti zaštite i očuvanja šuma svog kraja. Treba reći kako je za realizaciju ovog projekta općina Berek ostvarila 100.000 eura bespovratnog europskog novca.
Iz Ministarstva obrazovanja stigle su dobre vijesti. Gimnazija ostaje u Križu. Podsjetimo, sredinom travnja bilo je najavljeno da srednja škola Ivan Švear Ivanić-Grad sljedeće školske godine neće moći upisati novu generaciju gimnazijalaca na svojoj izdvojenoj lokaciji u Križu. Vijest je to koja je uzrujala ne samo političke čelnike, nego i sve mještane općine Križ, bivše, sadašnje i buduće gimnazijalce i obrazovnu zajednicu. Sretni smo što smo uspjeli u svojoj inicijativi. Zahvaljujem se i koristim prilikom svim potpisnicima peticije, dakle i ravnateljici osnovne škole, svim onim ljudima koji su doprinijeli da na neki način dignemo glas i da smo doprinijeli time da evo gimnazija u Križu opstane. Napori da do gašenja gimnazije ne dođe išli su iz više smjerova, intenzivnim političkim i medijskim istupima, potpisivanjem peticije i brojnim primjedbama u e-savjetovanju. Sve to urodilo je plodom i gimnazija koja ima tradiciju gotovo 60 godina ostaje u Križu. Odlična glazba, domaće pivo i dobro društvo. Svega toga protekle subote u Križu bilo u izobilju. Još jedan, treći po redu, Krigel Fest, osim domaćih, oduševio je i goste. Evo ga, zašto voliš kraft piva? Zato što skupi su nego obične pive i imaju neka premium okus. U biti možemo reći da sam ovisan o kraft pivama, tako da evo, povukao sam skroz iz Zagreba do Križa, samo da bi mogao probati divne okuse ovoga kraja. Kako ti se sviđa na ovoj manifestaciji? Za sad je super, još je dan. Nadam se da će biti još bolje kad pada noć. Zašto si došla na Krigel Fest? Pa danas smo imali puno radne akcije u kući i trebalo nam je jedno dobar odmor nakon cijelog napornog dana. I došli smo poduprijeti tu domaće proizvode, domaće pivo. I malo se proveseliti u obiteljskom okruženju, opušteno, malo slušati glazbu, plesati. Zašto volite kraft piva? Ajoj, volim ja svakakva piva. Ja osobno volim degustirati svakakva piva. Ovdje su mi preporučili da je ovo domaće dobro, pa evo, došao sam probati. A okupljeni su mogli probati i pivo napravljeno baš u ovom živopisnom mjestu na rubu Zagrebačke županije. Miroslav Vuković je nakon nekoliko godina hobi pivarstva svoje ideje pretočio u posao. Drugačiji stil nego od lager piva komercijalnih, tako da drugačiji su okusi i stvarno bi mogli reći da pivo dajemo neku novu notu. Zašto ste se odlučili na domaću proizvodnju piva? Pa nakon 5 godina home brewinga vidio sam da je potražnja za... Prijatelji su tu govorili da je pivo jako dobro i rekao onda nakon nekog vremena ajmo se sad, izvježbali smo se i sad pokrenuli u... Evo ga, u malu pivovaru nezavisno, pa ćemo vidjeti. Za proizvesti domaće pivo potrebno je puno znanja i truda, a svoje znanje sa zainteresiranima je na posebno organiziranom predavanju podijelio i predsjednik Križevačke udruge pivara. Domaću pivu prvo trebate imati volje, to je prvo. Informacije su sada dostupne na internetu, ali da skratite tu muku lutanja, pogrešaka i pokušaja, javite se u našu udrugu, Križevačku udrugu pivara, i vi ćete dobiti sve informacije i znanje koje vam potrebno. Krigel Fest organiziran je u suradnji Križevačke udruge pivara i općine Križ. Veselim se što je još jedan Krigel Fest održava u Križu i vjerujem da ćemo zapravo svake godine sve više organizirati, odnosno potencirati i na još višem nivou organizirati ovakav tip manifestacije. Ako građani proizvode manje otpada, manje će puta trebati i uslugu odvoza, što znači i manji konačni račun za odvoz otpada. Ovako je gradonačelnik Svete Nedelje ukratko objasnio novi sustav odvoza otpada u tom gradu koji bi uskoro trebao stupiti na snagu, no još nije jasno kako bi trebao biti riješen problem odvoza kod stambenih zgrada. Trebate se prvenstveno dogovoriti unutar zgrade, ako je to naravno izvedivo. Ako to nije izvedivo, mi smo razmišljali isto tako i o određenoj anketi koja se pošalje naravno prema stanarima, pogotovo više stambene zgrade, pa da se zaista vide potrebe. Jer drugim riječima, ako ćete vi bez obzira, tipa vi radite ne znam, manje otpada, vaš susjed zatrpa kompletnu kantu i plaćate isto. Ja se tu mogu složiti da to naravno nije u redu, pa ćemo vidjeti i oko tog modela. Imamo njih nekoliko razrađenih, pa to možemo naravno javno isprezentirati. Aktualni sat posljednje sjednice Gradskog vijeća Svete Nedelje nastavljen je pitanjem
Zakonom o financiranju sporta. 19.1.2022. je izašao natječaj na stranicama sportske zajednice. Rok za ugovaranje bio 25.2022. Ali taj, znači nismo dobili, sportske udruge nisu dobile nikakvu obavijest o tome, znači niti rok za objavu odluke o dodjeli financijskih sredstava i slanje obavijesti prijaviteljima nije ispoštovan, kao ni rok za ugovaranje. Zanima nas da li će sportske udruge dobiti sredstva i kada će to biti. Što se tiče samih ugovora i što se tiče samih sredstava, naravno grad to osigurava za sportsku zajednicu i sukladno naravno osiguranju, tu se naravno što kroz predfinanciranje, što nakon što se naravno potpišu ugovori i sve ostalo oko natječaja kad se sprovede, ona se naravno pušta ostatak. Htio bih napomenuti da ćemo tražiti onda pisano očitovanje od same sportske zajednice da mi vidimo što je tu zapelo i zbog čega se ne pridržavaju naravno rokova koje na koncu si sami evo su nametnuli. Uslijedio je nastavak u nešto drugačijem tonu. I obzirom na to da su završili upisi, odnosno predaja papira za upise u vrtić 13.5. ako sam dobro upoznata, jesmo li osigurali sredstva za svu djecu s poteškoćama u razvoju koja su se prijavila? Znamo li da li je jedno od djece s poteškoćama u razvoju ostalo naupisano? Još uvijek traju razgovori sa roditeljima i procjene stručnog tima, koliko imam informacije trenutno iz vrtića, o tome da li smo sposobni uopće adekvatno se brinuti o djeci sa poteškoćom u razvoju i nakon obavljenih razgovora i procjene stručnog tima ćemo znati konkretnu brojku o koliko se to djece radi i da li ima uopće potrebe da osiguramo dodatna sredstva. Ukoliko će biti potrebe, mi ćemo sredstva i osigurati koji svaki put do sada. Kontinuirano radimo na rješavanju izazova s kojima se susreću djeca s teškoćama u razvoju i njihovi roditelji, dodao je zamjenik gradonačelnika i rekao kako su u pregovorima s Edukacijsko-rehabilitacijskim fakultetom, a planiraju uskoro napraviti i okrugli stol s roditeljima kako bi jasno vidjeli probleme. Jagode i pjenušac slažu se savršeno, opće je poznata činjenica, a dobro to znaju i organizatori manifestacije Festival pjenušca i jagoda u Jastrebarskom. Jaskanske vinarije smještene na Plešivici za ovu su prigodu 28. i 29. svibnja pripremile bogat program. Ove godine na festivalu će sudjelovati 12 vinarija. Posjetitelji će moći kušati pjenušce, najbolje hrvatske pjenušce koji svakih mjeseca ove godine dobivaju raznolike i vrlo vrijedne nagrade po 20 kuna, u što ćemo posluživati pravu sezonsku namirnicu, odnosno pravu sezonsku poslasticu, to su jagode. Jedna od vinarija koje će se predstaviti je i ona u vlasništvu obitelji Jagunić. Biće to i zabavni, znači zabavni program. Uz naravno vina, naglasak je isključivo na vina, ali budući u sklopu naše vinarije imamo i klet, znači bavimo se tim jednog gastroturizmom, tako da će biti ponuda hrane, znači tradicionalnih specijaliteta. Naravno, mama i baka su u kuhinji, tako da totalno autohtono. A već vikend nakon toga ponovno zabava. Ovog puta smješteni u perivoju dvorca Erdedi, na daleko poznati Jaskanski dani vina, ponovno će zasjeti u starom predpandemijskom sjaju. Kad nas pitaju kad su dani vina su svi dani u godini u Jastrebarskom, a ova manifestacija je na neki način kruna cjelogodišnjeg rada i truda vinara. I zapravo ona je iznimno važna jer stavlja onda Jasku u nekakav središnji prostor komunikacije uopće o vinima, jer su jaskanska vina, jaskanski vinari zadnjih nekoliko desetaka godina zaista promijenili svoje trendove, postaju vodeći u nekim novim pristupima proizvodnji vina, vraćeni na tradicijske načine. Osim vina i dobre hrane, bit će tu i bogati glazbeni program, adrenalinske aktivnosti za djecu i sportski program za sve generacije. Subota će biti naša, dan za sve generacije, da se bave tjelesnom aktivnošću, da malo vježbamo, da se zabavljamo i u stvari da povežemo, eto, i kao što sam već rekla, neke naše gušte i hedonizme, a opet s druge strane da prakticiramo neke pozitivne
godine i zdrave životne navike i kad se to sve zajedno spoji u nekom dobrom balansu, ne može biti bolje. Odličan vikend u svakom slučaju nas očekuje. Kako bi se cijeli program odigrao sigurno, organiziran je i javni prijevoz iz sportskog rekreacijskog centra Centrala do Plešivičkih vinarija, čiji je vozni red dostupan na web stranici Jaskanske turističke zajednice. Promotivnim koncertom Karlovačke glazbene škole održanim u Slunju najavljen je početak rada njezina odjela u tom gradu. Karlovački gudački orkestri nastupili su u Slunjskoj osnovnoj školi gdje će djelovati i glazbena škola. Ankete su pokazale da već sada želi glazbeno obrazovanje 100 mladih Slunjana, a zanimanje postoji i u susjednim općinama Cetingradu i Rakovici. Zahvaljujući i težnjama Slunjana i roditelja i dječice koja su se u anketama prije par mjeseci jasno izjasnila, oko 80 učenika je reklo da ima želju, znači naš je zadatak bio zajednički i sa glazbenom školom, sa ravnateljicom i sa županijom i sa našim osnovnim školama napraviti ovakvu snažnu inicijativu. I evo, uspjeli smo, znači naše ministarstvo je odobrilo i jesen je prvi korak u kojem krećemo sa našom glazbenom školom, a vidjeli smo i danas kako su naša djeca reagirala, kakav su interes iskazala, nadamo se evo da će jesen biti novi glazbeni vremeplov za Slunj. A mi smo u Slunj već jako dugo godina željeli doći, sad je napokon se ta želja ostvarila, zahvaljujući vašoj lokalnoj zajednici, prije svega gradonačelnici, gospođi Puškarić, našoj Karlovačkoj županiji kao osnivaču i naravno glazbenoj školi Karlovac. Mi smo odlučili imati 5 instrumenata, kao što sam nabrojala, harmoniku, klavir, gitaru i violinu i udarajke za početak. To je ono što je odobrilo ministarstvo, a dalje ćemo vidjeti. Dakle, 5 profesora sigurno dolazi na jesen u Slunj. Slunjska osnovna škola ima sve prostorne uvjete za rad odjela Karlovačke glazbene škole. Rješavat će se i pitanje nabave glazbenih instrumenata. Nadamo se kako planovi idu u pravcu jeseni da bi u 9. mjesecu Kena glazbena škola u Slunju, dakle područni odjel iz glazbene škole iz Karlovca. Inicijativa je pokrenula od nas prije 10 godina, tad nije bilo sluha od strane politike lokalne, nije bilo mogućnosti neki drugi, a evo sad je očito sazrelo vrijeme da se područni odjel ovdje oformi u našoj školi. Zanimanje za glazbeno obrazovanje u Slunju postoji odavna. Zato i ne čudi da i sada nekoliko učenika putuje u Karlovac kako bi pohađali glazbenu školu i učili svirati. Već 6 godina pohađam glazbenu školu Karlovac i stvarno sam zadovoljan tom glazbenom školom. Puno toga mi je u životu pružila i svima tko ima mogućnosti se prijaviti u glazbenu školu Karlovac to preporučujem. Pa ja bih htjela svirati klavir i svidjelo mi se kako su se oni lijepo uskladili i kako su odabrali i odlučili su doći baš u našu školu. Pa ja mislim da je to super, zato jer će se djeca moći baviti sa glazbom i uglavnom super će biti. Slunjska glazbena škola počinje s radom na jesen kada i redovita osnovna škola.